Jo, veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu ćemo da vam pokažemo, ako ću napka puljač. U današnjem videu ću vam pokazati zapravo kako izgleda taj novi grad gdje sam došao. Jel, pokazat ću neke te, šta znam, te neke dijelove tog gradića i to sve. I naravno koliko je on velik i što imamo budućnosti, znači što imamo plan u budućnosti da radimo i tako to, jel tako? Ok, tak idemo sad dole do centra grada, zatim ću ići jednom promenadom, pa ću vam pokazati sve to, jel? I ništa, baš je samo da uživate u vlogu. Idemo. Evo ekipa, to je ukratko bilo nešto malo snimano, jel? Tog gradića, jel? Tog malog gradića, dakle idemo sad tom promenadom, jel? Gdje je to poznato šetalište, jel tako to? Otiđemo do jedne fontane, ne znam da li radi, ali onako zanimljive konstrukcije, jel? Tako da ćemo pogledati i nju. Čujemo šta se događa, jel? Pogledat ćemo isto dole, vjerojatno do vodopada. Dakle, do vodopada, ako ne bude puno za šetat, ali mislim da je puno. Dakle, evo to je ta promenada, jel? Tu se najčešće šeta, hrane se patke i tako te ribe i svašta nešto, jel? Dakle, idemo i to malo pokazati, jel? Sad kroz snimke. Najljepše uživati i gledati, jel, snimke. Koga briga šta priča. Tako da uživajte. Idemo. Sada ekipa, ovdje ima jedno drvo baš zaraslo, zapravo zadebljalo, jel, na dnu. Često sam prolazio kraj ovih tabli, a nikad nisam pogledao, recimo, šta je to, šta znači, evo vidite.
Tako idemo sad pogledat, možda je to, možda je najstarije drvo u ovome gradiću. Pa ćemo pogledat, jel? Ovdje. Ovdje. Ovdje ne piše ništa. Evo pogledajte ovo. Nije ovdje. Uglavnom vjerojatno je ovo drvo tako dosta staro, jel? Pa zato je dosta zagrebljalo, vjerojatno lomljeno pa ponovo omlađeno sa istog drveta mladi plodovi, jel? Sada ova čika on predstavlja jednu lijepu šetnju, znači gore na ovo brdo. Tu gore, upravo sam neki dan bio gore. Vrlo lijepo, ali nisam snimao vloga, jel? Tako da sljedeći puta 100% snimam vlog isto gore, pa ćete to pogledati. Prelijep pogled, jel? Ovdje nas nalazi ta fontana, koja nažalost sad ne radi, jel? Vjerojatno radi hladnoće, da ne bi zamrzle, cijevi, popucale, a uglavnom, jako zanimljiva konstrukcija. To je ta tu fontana. Evo, baš lijepo. Evo ekipa, puno hlada napolje, znači jedno je minus, 2, 3, 100%, znači užasno hladno. Čekaj. To, sad sam u fokusu. Užasno hladno, jel? Eto, to je otprilike to, neki mali taj gradić, jel? Koji sam preselio sada. Sada što imamo planove u budućnosti. Naravno golf ostaje još kod mene. Golf koji ste vidjeli, jel, u prošlom klipu. Što sam kupio Legendu iz 91. Sljedeću stvar koju bi trebali mu vjerojatno napraviti, koju ćemo vjerojatno napraviti, jeste da uzmem svoj stan, jel? Trenutno živim kod brata. Njemu, naravno da ne smetam, ali ipak, kad čovjek ima svoj mir, jel tako? Dakle, sljedeći plan nam je gledati neki stan da se uzme i onda, naravno, dvosoban, jednu sobu, dakle, za spavaču, normalno dnevna, kupatlo, ovo, jednu sobu za studija. Za YouTube studija, pošto u budućnosti vjerojatno ćemo početi igrati roleplay. GTA 5 roleplay. Imamo neke kombinacije sa nekim od youtubera, tako da ćemo to pogledati, jel? I vidjeti da to riješim što prije. Eto, to je bilo to, jel, što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. I ako jeste i ako niste, ostavite jedan like, jedan share, jedan subscribe. Zapratite obavezno na Instagramu. Evo, ovdje ću dati. Dakle, zapratite na Instagramu obavezno. I do sljedećeg klipa, ja vam želim lijepo za svima i čao. Peace!